joj, to ne znam sad, to mislim da je 3 godine. 3 godine star, inače odličan pas. I pametan, ovaj, kada ga pustiš van, on sam se nazad vrati u boks. Protrči oko boksa i pustiš ga unutra nazad, ne treba ga ništa loviti. Naše sklonište već radi više od 20 godina. Trenutno u skloništu imamo 77 pasa, što štenaca, što mladih, što odraslih pasa. Radimo za područje cijele Karlovačke županije, odnosno općine i gradove s kojima ima sklonište potpisan ugovor o zbrinjavanju napuštenih životinja. Sami proces dolaska pasa u sklonište ide tako da idemo na intervenciju po dolasku, po prijavi građana, odnosno žurnih službi. U našem skloništu imamo pse od starosti 2 mjeseca do nekoliko godina. Trenutno pas koji je najduže je od 9. mjeseca 2019. znači godinu i 2 mjeseca. On znači da udomljavanja ima dosta i s time da smo ove godine udomili do današnjeg dana 486 pasa. S time da tu smo imali veliku pomoć udruga s kojima surađujemo i Dinamo velike pomažu u pronalasku udomitelja. Tu je, moram naglasiti, udrugu Najbolji prijatelji iz Karlovca i udrugu Kira i Vis Vitalis iz Rijeke. Svi psi u trenutku udomljavanja su cijepljeni, čipirani i kastrirani ako su spolno zreli. I ako su štenci, cijepljeni su i na zarazne bolesti.